Dakle, evo danas smo došli ovdje uručiti 6 ugovora vrijednih 10,9, dakle gotovo 11 milijuna kuna Osječko-baranjskoj županiji, upravo u onim projektima gdje je Osječko-baranjska županija nositelj i korisnik ugovora o dodjeli bespovratnih financijskih sredstava. Na samom gradilištu gospodarskog centra, jer naravno i najvrijedniji i najveći ugovor je upravo pomoć u sufinanciranju izgradnje gospodarskog centra, dakle sredstva iz državnog proračuna, ukupno 9,3 milijuna kuna koje ćemo dodijeliti Osječko-baranjskoj županiji kako bi im pomogli u onom njihovom udjelu u sufinanciranju ovog projekta. Znači ovo je svoj parking je one velike gdje iza tu. Nema kakvih problema. Ali ne bi danas ovo bilo ovdje radili. Je, dobro, svi ono surađuju, dobro su.